Kap za dobar dan. Isus povika: tko u mene vjeruje, ne vjeruje u mene, nego u onoga koji me posla. I tko vidi mene, vidi onoga koji me posla. Ja, svjetlost, dođoh na svijet, da nijedan koji u mene vjeruje u tami ne ostane. I sluša li tko moje riječi, a ne čuva ih, ja ga ne sudim. Ja nisam došao suditi svijetu, nego svijet spasiti. Što ja dakle zborim, tako zborim kako mi je rekao Otac. Presveto trojstvo je neizmjerna ljubav u sebi. Poput u ogledalu odražava se Otac u Sinu. Tko vjeruje u Sina, vjeruje i u onoga koji Sina šalje na svijet. U očima Sina gledaju nas oči Oca. U srcu Sina ljubi nas srce Oca. Otac šalje na svijet svoju svjetlost. Vjerovati toj svjetlosti znači ostati u svjetlu. Isus nije došao da bude sudac svijeta, nego spasitelj svijeta. Bogu nikada nije bilo na pameti sudski proces, nego proces spasenja. Sve što poduzima sa svojim Sinom i preko svoga Sina je zbog spasenja svijeta i čovjeka. Čuvati Isusove riječi znači živjeti ih, utisnuti ih u temelje svoga života, utisnuti ih u dubinu duše svoga bića. Nije dovoljna samo fizička otvorenost i zdravlje uha, nego je potrebno i čuvati u svakodnevici svoga života istinu koja nam je darovana i usađena u naše srce. Svjetlost je došla među nas, na svijet, da pobjedi tamu, da nas otme tami i da u nama ostavi čisto svjetlo, snagu dobra, istine i ljubavi. Cijeli Isusov život je božanska pjesma očeve ljubavi prema svakom čovjeku, prema svima koji traže istinu i žele u tom svjetlu graditi svoj život. Ne dopustimo da nas tama obuzme, nego budimo djeca svjetla. Pjesma ljubavi otkana je od tih nota svjetla u srcu svakoga tko se priznaje Isusovim učenikom. Svjetlost je ljubav, a ljubav je svjetlost.